Još se čudim dan danas do koje mjere zapravo vlast brani određene prakse, da iskustvo nakon potresa u Zagrebu upućuje na to da trebamo biti zabrinuti. Stvari idu presporo, ako ne griješim, navodno treba priložiti otprilike 90 dokumenata uz molbu za sredstva, za pomoć. Prema tome, opet vidimo hiperbirokratiziranu Hrvatsku, Hrvatsku koja nije na usluzi običnim ljudima, i opet ću ponoviti, čini mi se da vladajući žive zaista u paralelnom svijetu. Obično pritisak radi svoje, pa onda politika kasni pomalo, ali kad ta reagira. Međutim, vidimo, nažalost, jako puno primjera i danas u HDZ-u zloupotrebe moći, od slučaja požeškog gradonačelnika, pa je ovo aktualno. I sad se postavlja pitanje kakva je to poruka običnim ljudima koji ne znaju kako će preživjeti sutra. Ja sam posjećivao ta mjesta, vrlo je teško stanje i od rata, pa i naravno nakon ovih potresa. I mislim da je svima jasno da posljedice moraju biti brze i oštre. Ne ulazim u njihove sad unutarnje odnose, možda neko želi ovo iskoristiti da njega makne i da ne bude kandidat na predsjedničkim izborima. Ja neću sad ulaziti u takve špekulacije. To je opet u staroj praksi HDZ-a da se obračunavaju sa pojedincima koji postanu smetnja. Međutim, ponavljam, ova praksa nije dobra. I nije dobro da nismo svi jednaki pred zakonom. Ovo što čitam u medijima zaista je prilično šokantno.